Pa ja mogu reći da je juniorska liga završila uspješno, rekao bih krucijalan projekt ovog novog rukovodstva Hrvatskog boćarskog saveza od prošle godine. Imali smo za cilj uvesti ovu Hrvatsku juniorsku boćarsku ligu još u ovoj godini, to nam je uspjelo, mogu reći uz one porođene muke, evo na kraju je završilo uspješno, svi su zadovoljni, ono što najbitnije, zadovoljni su sami igrači, a rekao bih to je i zbog njih i zbog budućnosti ovoga sporta i organizirano. Najbolji su dobili nagrade, dakle, treće mjesto Dubrovačko-neretvanska županija, drugo mjesto boćarski klub Pazin iz Istre i prvaci Hrvatske, boćarski klub Vargon iz Rijeke. Ovo je plod i nagrada za jedan dugogodišnji rad naše škole boćanja. Škole boćanja iz koje su izašli vrhunski svjetski igrači, najbolji brzina svijeta Leo Brnić, Marino Miličeš, Bruno Kraljić, dvostruki svjetski prvak do 23 godine. I velik broj drugih jakih, talentiranih igrača koji su nosioci igre sada u hrvatskim, ali i svjetskim klubovima. Najbolji rezultat u preciznom izbijanju je dobio Gabriel Perkov iz Šibensko-kninske županije. Najbolji rezultati u brzinskom izbijanju je Mateo Načinović koji je napravio u trećem kolu izjednačio hrvatski rekord 47 izbačaja i 47 pogodaka. Najbolja štafeta je bila najznačajnija disciplina jer su bile tri štafete koje su napravili po 45, gdje je Matko Pendo i Mate Čorluka iz Dubrovačko-neretvanske županije napravili 45, odnosno 44, što im je bilo kao dobro za najbolju. Najbolja igračica znači Karolina Bajrić koja ima visokih preko 70% pobjeda u juniorskoj kategoriji. Disciplina bliženje izbijanje u krug. Tu smo imali izjednačen rezultat Luke Gašpara i Mateja Načinovića po 30, pa smo podijelili dvije nagrade. A za najboljeg igrača, odnosno najkorisnijeg igrača cijele juniorske lige je proglašen Mateo, koji je stvarno jedna reprezentativac Hrvatske, jedna klasa stvarno za sebe. Da, sam bilo jako super, iznenađen sam sa plasmanom i sve u svemu sam zadovoljan. Osvojio sam najbolji u brzinskom, u krugu i najbolji igrač. Današnje natjecanje je bilo odlično, svi su se korektno i lijepo igrali i najbolji kao igrač sam osvojio u disciplini bližanje izbijanje u krugu. Evo, zahvaljujem se domaćinu, organizirano izvrsno, iznad očekivanja, rekao bih kada ovo radimo već dugi niz godina, a prva je godina.